Penelopino tkanje dovršeno danju, a rasparano noću, simbolizira životni ritam. Povezano je u uzdah i izdah, dan i noć. Tim riječima Dubravka Crnojević-Carić počinje svoje razmatranja o unutrašnjem ja i kozmičkim mitološkim pitanjima u romanu naslovljenom Glumica s podnaslovom Penelopini zapisi. Autorica je i glumica i redateljica, znanstvenica, profesorica. Zajedno sa svojim kolegicama te mladim glumicama predstavila je knjigu zapisa za koju urednik Branko Čevjec kaže kako je fragmentarno postmodernistički strukturiran roman. Dubravka Crnojević-Carić počela ju je pisati prije 10 godina. U trenucima kad sam neke bitne ljude u životu izgubila i jednostavno sam shvatila da to moram negdje sahraniti u riječi. Sahraniti mislim u držičarskom smislu, to znači staviti na neko mjesto, kao odložiti kao blago. Kaže kako za nju nema jasne granice između pripovjedanja i življenja. Zapisane rečenice u kojima tematizira i svoju poziciju glumice pomagale su joj razumjeti proživljeno, ponekad povezati mitove s vlastitim životom. Najviše je poticaja nalazila u Odiseju, Penelopi, Arijadinoj miti. Vjerujem da svi likovi, dakle svi mitovi nama intimno nešto znači da nam govore o našim životima. Znači imamo ta dva stanja svijesti koja međusobno razgovaraju. Dubravka Crnojević-Carić kaže kako je pisala i o svojim obiteljima, da ih zadrži negdje. Svjetski dan glazbe umjetnosti koja ne čini